Danas ću provesti divno jutro u jednom od najluksuznijih hotela na svijetu, a to vam je ovaj Jumeirah hotel. Ja sam pozvala svoju dragu prijateljicu da mi se pridruži na doručku i da uživamo u ovom predivnom vremenu. Dok se šetamo po hotelu, primjećujem da je Jumeirah već počela sa dekoracijom za doček Nove godine i Božića. Možda vam to zvuči čudno, ovdje u Kuvajtu mjesec decembar donosi više ukrasnih ulica i festivala nego u Londonu. Osim toga, ja želim da vam sve to nekako i pokažem, jer naš narod ne može da vjeruje da ovdje je Božić i Nova godina podjednako se slavi kao i recimo Bajram. Ja ću to vama u mojim sljedećim videima i da pokažem i da vam približim i da mi vjerujete kad kažem da i ovdje imamo i jelke i božićne poklone i Djeda Mraza i veliki vatromet za Novu godinu. Tako da to će biti naravno kako i dolazi vrijeme, a da se mi vratimo na doručak. Ovome hotelu nema šta nema. Od kuhanih jela, svježih jela, tu su naravno i kuhinje raznih dijelova svijeta kao što su kineska, indijska, arapska i naravno međunarodna. Ima i voće i povrće, sirevi razni, kolači, sir, omlet. Ja ipak biram danas ove američke palačinke sa šlagom, medom i orasima i potražit ću malo i voća i uz jedan čaj sa divnim pogledom na bašću ovoga hotela. To je za mene savršen dan. Kada govorimo o kvalitetu, usluzi, čistoći, urednosti, organizovanosti, ja mislim da Kuvajt ne može imati konkurenciju jer ovdje je standard vrlo visok i pazi se na svaki detalj. Za mene ovaj doručak je poput maloga bijega iz svakodnevnice. Osjećam se kao turista u vlastitome gradu. Pa hajde da zajedno sjednemo u ovu lijepu bašću i da pojedemo nešto slatko i da popijemo čaj. Kad vi imate priliku da osjednete u hotelu, da li vi volite doručak, ručak ili večeru? Koje vam je najdraže i šta biste vi odabrali? Ja sam ovdje uživala u ovome divnom vremenu. Temperatura je lijepih 27 stepeni, malo sam nahranila i ptice i to je to. Želim vam ugodan dan i sve najbolje. Ćao!